Pitate se odakle dolaze proizvodi koje nalazite u Sparu? Dobrodošli u Euromilk, jedno od preostalih 20 malih hrvatskih mljekara. Ovdje se za vas proizvode esbuđe te drugi mliječni proizvodi sa Sparovih polica. Beloslavec, na granici Zagorja i Prigorja, mjesto je gdje je prije 20 godina osnovan Euromilk te je započela naša proizvodnja. Dokazano je da je hrvatsko mlijeko daleko najkvalitetnije, zato mi naše mlijeko otkupljujemo od 160 malih i srednjih hrvatskih proizvođača mlijeka. A sve je počelo kada je Ivica Kudelić, otac dvije kćeri, strastveni mljekar koji voli papati, sreo Božidara Kuzmića, oca 4 djece, bivšeg ugostitelja koji voli papati. Spojilo ih je prijateljstvo, ali i ista želja, da i njihova vlastita djeca mogu uživati u mliječnim proizvodima, bez konzervansa. Tako su osnovali Euromilk. Ideja o osnutku mljekare je došla da sačuvamo tradiciju, da ulaskom u Europsku uniju se očuvaju vrijednosti hrvatskog kulinarstva. Bavim se mljekarstvom jer volim taj posao, moji su roditelji u tom poslu i djeca će nastaviti taj posao. Svaki korak proizvodnje odvija se ovdje, u Hrvatskoj. Naše mlijeko je odlične kvalitete. Kvaliteta je prva klasa. Zato jer naše kravice pasaju ovu tu našu lijepu travu koja nema nikakve kemije. Izbirljive su, da, to je istina. Ako ih bolje hranite, one su još više izbirljive. Od ovih kravica svakodnevno skupljamo mlijeko i to iz 6 hrvatskih županija, te u danu preradimo 25.000 litara mlijeka s hrvatskih pašnjaka. Stalno unapređujemo tehnologiju, ali cijenimo ručni rad, jer tako se postiže okus, miris, konzistencija koja podsjeća na djetinjstvo i na onaj osjećaj tako je radila i moja baka. Naš najvažniji partner je Spar Hrvatska, na čijim se policama nalazi naš premium zagorski dimljeni sir, maslac, svježi postni sir, esbuđe, tekući jogurt u 5 boci, kiselo vrhnje mliječni namaz i još mnogi proizvodi, kao sirevi dragec, plemički, škripavac, sirutka, stepka i tako dalje. Volim Hrvatsku, super sir, radim sir, super mus i volim iz Hrvatskoj. Pozivam sve kupce u Intersparu i Sparu da kupuju hrvatske mliječne proizvode. Time pomažete ne samo 215 obitelji za koje mi skrbimo, već i sebi pomažete jer jedete zdravo, prirodno i hrvatsko. Naša poruka za kraj! Kupujmo hrvatsko! Da, domaće. Spar, Interspar.